Nogometaši Rijeke pobjednici su 65. izdanja Kvarnerske rivijere, jednog od najstarijih turnira u Europi. Rijeka je obranila naslov pobjednika, sadoši u finalu budućnost 4-2 nakon izvođenja 11 teraca. Oba dve utakmice smo dominirali. Moram naglasiti da od četvrtfinale, polufinale i finale nismo primili pogodak. Danas smo mogli istu utakmicu završiti u regularnom dijelu, imali smo 3-4 prilike, ali nismo. Na kraju smo ti 11 terci su nam se vratili, sve ono što smo tokom sezone i izgubili. Evo, čestitam dečkima, mislim da smo zasluženo osvojili ovaj turnir i da je ovaj točka na i ove uspješne sezone od cijele ove generacije. Budućnost iz Crne Gore osvojila je drugo mjesto, a na putu do finala nije primila niti jedan pogodak. Sama činjenica da nismo primili gol tokom svih šest utakmica, mislim da dovoljno govori za sebe. Imali smo, u timu imamo jednu sjajnu grupu mladih, pravih igrača, borbenih. Danas su nam hvala tri reprezentativca koje su otišle na okupljanje za U19, ali u svakom slučaju mislim da smo danas izgubili nesrećno, ali ipak od boljeg protivnika, posebno u drugom poluvremenu Rijeka je imala nekoliko izrazitih šansi i mislim da su trebali u regularnom toku realni da budemo da riši pitanje pobjednika, ali znate kako, to je fudbal. Treće mjesto pripalo je nogometašima Zrinskog koji su u razigravanju bili uspješni od Domžala 3-2. Nagrada za najboljeg strijelca pripala je napadaču Zrinskog Nerminu Hajdareviću koji je postigao ukupno 8 golova. Došli smo s namjerom da prođemo grupu, međutim ispoštovala nas je sreća i dobra ekipa, imali smo dobru atmosferu i prošli smo dalje. Nije to jedina nagrada, međutim mnogo mi znači jer ovo je jedan od jačih turnira i to je to. Uz prvo mjesto Rijeci su pripale dvije pojedinačne nagrade. Kapetan Jasmin Čeliković proglašen je najboljim igračem turnira. Turnir je bio jako težak, imali smo tu grupu, možda i težu od svih, ali sa tim našim zalaganjem, borbom i ljubavi prema nogometu i prema ovom klubu i prema ovom gradu, dali smo sve od sebe, to smo iznijeli na teren i evo šta smo dobili, prvo mjesto i ništa, ima slaviti i to je to. Dok je Marko Šušak, vrata Rijeke, izabran za najboljeg golmana Kvarnerske rivijere. A ne znam, na Brijan sam bio i tako sam obranio, ne znam. Nema tajne neke. San mi je uvijek bio ovdje igrati i to se ispunilo na najljepši mogući način. I nadam se da ću nastaviti ovdje igrati, negdje buduće. Na turniru koji je ove godine uspješno organiziran nastupilo je 16 momčadi, podijeljeni u 4 skupine kojima su domaćini bili Kostrena, Novi Vinodolski, Labin i Omišalj. U drugoj fazi turnira u organizaciji se domaćinstvom četvrtfinalnih utakmica priključilo i Čavle. Moramo čestitati nogometnom klubu Rijeci. Mislim da su oni pokazali najviše, ali evo ove tri ekipe sa prostora bivše države isto su bile kvalitetne i Domžale i pogotovo Budućnost i Zrinski i mislim da su tu male nijanse, evo pobjednik je odlučen udarcima sa 11 metara, tako da sigurno je da možemo biti zadovoljni. Kvarnerska rivijera i ove sezone organizirana je na visokom nivou i nema sumnje da će u nadolazećim godinama biti odlična provjera za mlade nogometaše na putu prema seniorskom uzrastu.